Sve o Briselu prati naš Ivan Pavković. Ivane, sastanci još traju, ali je izvjesno da neće biti usuglašena zajednička izjava. Što je razlog i tko je odbio potpisati tu izjavu? Evo, dakle, Rena, ono što smo čuli uoči, dakle, ovog sastanka plenarnog zajedničkog, dakle, s predstavnicima Europske unije i izaslanstva iz Bosne i Hercegovine, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, Staša Košarac iz SNSD-a, kazao je kako nije došlo do usuglašavanja, dakle, te zajedničke izjave koja bi trebalo slijediti nakon ovog sastanka, jer ono što je po njemu sporno je da se entitet Republika Srpska, odnosno politika SNSD-a i Milorada Dodika označavaju odgovornom za političke zastoje u Bosni i Hercegovini. On smatra kako to ne može stajati u takvom dokumentu, kaže da će pokušati promijeniti s njihove strane ono što je moguće, ali da je zapravo dokument ipak napisan, odnosno nacrt tog dokumenta izrađen u Briselu, tako da postoje, dakle, male šanse da se tu nešto mijenja. I to zapravo pokazuje i, dakle, same ove pregovore, u kojem pravcu oni idu, dakle, i položaj same Bosne i Hercegovine na tom europskom putu, s obzirom da se iz Brisela očekuju jasni pomaci, međutim, evo, dakle, nema usuglašavanja niti, dakle, tročanog izaslanstva oko tog samog dokumenta kojim bi ovaj sastanak trebao završiti. Ovdje u Briselu, dakle, razgovara se o tome što je Bosna i Hercegovina do sad napravila. Čuli smo od predsjedateljice Vijeća ministara Borjane Krišto, dakle, niz tih stvari koje su urađene. Međutim, ona to pokušava predstaviti u što boljem svjetlu, ali, dakle, na samom terenu nije urađeno nešto osobito puno. Ako se ima na umu da Europska unija postavila jasnih 14 uvjeta koje Bosna i Hercegovina, nakon što je kao nagradu dobila kandidatski status za članstvo u Europskoj uniji, treba ispuniti kako bi uopće mogla otpočeti pregovore za članstvo u Europskoj uniji. Dakle, tih 14 uvjeta podrazumijevaju konkretne korake, zakone, a niz izmjena, dakle, i na polju ljudskih prava, politike, demokracije, dakle, vladavine prava u Bosni i Hercegovini. Međutim, malo toga je do sad urađeno pomaka. Svakako ima primjerice, u proceduri su zakone o Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću, zakon o sudovima. Govori se zapravo i o, dakle, pitanju drugih uvjeta koje je Europska unija postavila. Međutim, sve to u proceduri. Dakle, jedino što je konkretno do sad urađeno je da je oformljen parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje. To nije mnogo, međutim, svakako se iz Europske unije očekuje podrška daljem putu Bosne i Hercegovine, osobito jer se želi dati šansa nakon što je odobren kandidatski status, da bi zapravo nova vlast trebala učiniti niz tih pomaka kako bi se dalje išlo na tom europskom putu. Ali, evo, kažem, i sam ovaj sastanak protječe, dakle, u smislu tih različitih stavova i viđenja situacije u Bosni i Hercegovini koja se jasno naznačava u dokumentu koji je, kažem, izradila Europska unija. Evo što o njemu kaže sam Staša Košarac. Iz jednog prostog razloga što postoje određene kvalifikacije koje ne stoje činjeničnom političkom stanju u Bosni i Hercegovini, ja cijenim da u jednom kontekstu se ne može dovesti Republika Srpska u kontekst krivca, kao ni politika njenih institucija i predsjednika Dodika. Nažalost, nekim elementima je bilo takvih tendencija i to je za mene potpuno neprihvatljivo. Cijenim da mi ne možemo takvu zajedničku izjavu formulisati.